Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Tu oko nas na samom početku. Pogledajte kratki pregled emisije kako bi se što bolje upoznali s našim današnjim temama. U današnjoj emisiji donosimo: Inner Will Klub Osijek slavi 25 godina humanitarnog djelovanja, a ove godine članice kluba su odlučile pomoći oboljelima od Parkinsonove bolesti, okupljenima u udruzi Buđenje. Kako i na koji način, saznajte od Zvijezdane Penave Brekalo, predsjednice kluba, koja će nam se putem telefonske linije javiti izravno u emisiju. Svakako ostanite uz nas i ugodno provedite popodne uz emisiju Tu oko nas. One su iz Osijeka i bave se humanitarnim radom. Dio su ženske udruge građana koja pripada velikoj svjetskoj rotarijanskoj zajednici i osnovane su 1996. godine. Financiraju se isključivo doprinosom samih članica, a pomoć prikupljena raznim humanitarnim akcijama, priredbama ili donacijama preusmjeravaju potrebitima. U kakvim su akcijama trenutno i kome žele pomoći u narednom periodu, za nas Zvijezdana Penava Brekalo, predsjednica kluba, koja je s nama ovoga puta putem telefonske linije. Zvijezdana, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala vam lijepa na pozivu i sunčani pozdrav iz Osijeka svim gledateljima i gledateljicama vaše televizije. Hvala vam što ste izvolili barem ovo kratko vrijeme putem telefonske linije. Znamo da ste sada trenutno u velikim pripremama zapravo za jednu humanitarnu akciju, pa evo ga, drago nam je da ste izdvojili vrijeme. A kad već pričamo o humanitarnoj akciji, evo ga, slavite 25 godina humanitarnog djelovanja i pretpostavljam da ste nešto u vezi toga i pripremili. Pa jesmo, ovo je naša inervilska godina u kojoj slavimo 25 godina postojanja. Mi smo iznikle iz rotarijanske zajednice, no 2011. godine smo se izdvojile i postale neovisnima, međutim to ne znači da ne surađujemo i dalje sa cijelom rotarijanskom obitelji. Djelujemo unutar distrikta 191 Hrvatska u kojem su okupljeni, dakle u kojem je okupljeno 19 klubova čije su članice isključivo žene. Dakle, 19 klubova na području Hrvatske djeluje pod istim nazivom, a mi smo dio svjetskog udruženja International Inner Will Association, koji je nastao 1924. godine u Manchesteru. Mi svake godine organiziramo jednu središnju akciju koja je namijenjena potrebitima iz naše sredine. Ove godine smo se odlučile na doniranje sredstava udruzi Buđenje, to je udruga bolesnika oboljelih od Parkinsonove bolesti, i namijenile smo ta sredstva nabavci pribora za jelo, pisanje i pomagala za fizikalnu terapiju kako bi se tim ljudima olakšao svakodnevni život. To smo stavili u središnjicu ove inervilske godine. Naša inervilska godina inače počinje svake godine 1. srpnja i završava krajem lipnja. Ove godine su nam gosti Klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj na koncertu koji se održava sutra, 3. lipnja, dakle u 18 sati u dvorani Vikarijata, ulica Josipa Jurija Štrosmara 58 u Osijeku. Uh-huh. Prodaja karta je po cijeni od 100 kuna i odvija se na prodajnim mjestima, evo ga, u Osijeku, u kinu Uranija i dječje kazalište Branka Mihaljevića, tako da evo ga, svi zainteresirani još uvijek stignu kupiti zapravo te divne ulaznice. Ja bih molila samo dečki iz režije, ako mogu, evo ga, staviti i mi ćemo prikazati donacijski račun humanitarne akcije, da mogu, evo ga, i naši gledatelji, ako su voljni, uplatiti dio svojeg kućnog budžeta, malo izdvojiti koju kunicu i evo ga, u ovu divnu akciju se uključiti. Zanima me, evo ga, kako to da ste ove godine odabrali upravo udrugu Buđenje? Pa mi u našoj udruzi Inner Will Klub Osijek imamo žene različitih profila.
Dakle, od pravnica, liječnica, knjižničarki, profesorica i svake godine kroz tu svoju neku žensku sinergiju i osluškivanje mi odabiremo nekoga za koga smatramo da trenutno možemo najbolje pomoći. Da samo ilustriram, ove godine udruga Buđenje prije 3 godine, dakle 2019. godine dovele smo u gostovanje 4 tenora i namijenili smo sredstva centru Ivan Štark za poslije podnevni boravak. Svake godine o Božiću i Uskrsu mi doniramo što u materijalnim sredstvima, što u novcu kad je potrebno, sigurnu kuću za pomoć ženama i djeci koje se eto nađu u takvoj potrebi. Imamo i udrugu Novi dan, to je udruga roditelja i djece s poteškoćama u razvoju. Tako da svake godine radimo kontinuirano sa svojim akcijama, ali imamo uvijek jednu za koju se odlučujemo da bismo mogle biti, ja bih tako rekla, najviše od koristi. Evo, to je neki naš dogovor interni, dolazimo s prijedlozima i onda se dogovaramo i koncentriramo na tu akciju. Moram priznati, jedine 2 godine u kojima nismo imali nikakvu tako središnju veliku akciju su bile pandemijske godine, naravno, to je razumljivo. Uhum. Naravno, i vas isto tako usporila u vašem radu kao i zapravo i ostatak svijeta, ta crna korona, ali nećemo o tome, idemo malo ljepšim temama, a vi ih imate podosta. Zanima me kako to da ste uspjeli evo ga, nekako dovući Hrvatsku ratnu mornaricu, oni su zaista veliko ime, da su se jedne tako i velika imena zapravo uključila u vašu akciju. Ma, znate, to su projekti na kojima se radi mjesecima, ali se o tome naravno ništa ne govori dok se ne dogodi. Konkretno, ovaj projekt je startao negdje u 10. mjesecu prošle godine, kad smo se dogovorile da idemo s tim, uputile zamolbu u Ministarstvu obrane Republike Hrvatske i čekale na odgovor. Naravno, odgovor je, valjalo je biti strpljiv. Klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Jure je izrazito angažirana klapa, i oni nisu klapa koja djeluje na kako bih rekla, na slobodnom tržištu. I zbog toga, evo, jedan kuriozitet ili ekskluzivitet, kako god hoćete, prvi puta u svojih 20 i nešto godina postojanja klapa Sveti Jure dolazi u Osijek na javni koncert. Oni su bili već ranije u Osijek, ali nisu bili na javnom koncertu, dakle na koncertu koji je otvoren za javnost, a pogotovo ne na koncertu koji je rađen u humanitarne svrhe. Ja moram ovom prilikom zahvaliti odista kabinetu ministra obrane Republike Hrvatske i konkretno gospodinu Banožiću, gospodinu ministru, što jednostavno se prepoznala vrijednost ove akcije i došlo je do toga da je klapa angažirana. S gospodinom Bralićem, koji je glasnogovornik klape i voditelj klape, smo ostvarili izuzetno lijepu suradnju. Oni nam evo sutra dolaze u Osijek uoči velikog koncerta koji se odvija u Zagrebu, ali svejedno dolaze u Osijek, a mi žene smo izrazito poduzetne žene u ovoj udruzi. Ja moram tu pohvaliti sve svoje prijateljice i mi smo učinile još jedan iskorak. Naime, sutra je utakmica Hrvatska-Austrija u Osijeku. Klapa Sveti Juraj bi trebala otvoriti utakmicu Lige nacija pjevanjem himne Lijepa naša. Evo ga, upravo sam vas zato to i pitala. Pitanje, znam da su oni poprilično ekskluzivni što se tiče takvih stvari. Evo ga, uspjeli ste ih i dovući u Osijek. To je divna, divna vijest i vjerujem da će zapravo upravo njihovo ime privući mnoge, mnoge posjetitelje. Ja bih samo još jednu stvar dodala. Na našim koncertima mi uvijek podržavamo, uz humanitarni rad, mi potičemo i mlade glazbenike, umjetnike svih vrsta i na neki način dodjeljujemo i stipendije koliko je to u našoj moći. Ovaj puta smo se odlučile promovirati jednu krasnu žensku klapu koja se zove Allegre i one će jednog trenutka tijekom koncerta nastupiti sa 2 izvedbe. Lijepo. Znači, jedan pravi mali glazbeni spektakl. Tako je. Zanima me, evo ga, do kraja godine, rekli ste sami da ste se zapravo za ovaj projekt pripremali od 9. od rujna, od listopada, to je već popriličan broj mjeseci, dana i tjedana. Što dalje kad ovaj koncert završi? Pretpostavljam da tu nećete stati. Što je dalje?
Ne, nema stajanja. Naš klub funkcionira tako da svake godine sljedeća predsjednica dolazi sa svojim planom i programom koji se usvaja od svih članica i mi onda djelujemo na tome. Mi znamo da su naše tradicionalne akcije, dakle darivanje sigurne kuće, pomoć mladim umjetnicima i suradnja i potpora udruzi Novi dan definitivno i dalje na programu. A ja kao kako bih rekla, od 1. srpnja bivša predsjednica, ne bih govorila o planu svoje sljedeće kolegice. To mora biti na neki način i iznenađenje, ali sigurno se radi na tome, na nečemu velikom što će biti onda tema iduće godine. Mi smo također u izradi monografije 25 godina rada Innerville kluba Osijek. To je isto tako jedan jako veliki pothvat u koji smo krenule jer smatramo da sve naše članice, dakle sve naše prijateljice koje su utkale svoje vrijeme, svoju ljubav za potrebite, svoje umijeće i vrijednosti koje svaka ponaosob od nas donosi, da su sa svojim djelovanjem zaslužile i da je naš grad i naša županija zaslužila da dobije takvo jedno djelo koje će ipak ući u povijesne anale. To sigurno. A zanima me, evo ga, pred kraj našeg razgovora, zašto je onda dobro biti članica Innerville kluba Osijek? Zašto je dobro? Da. Pa ja mislim da se naše članice, mi se ne zovemo članice međusobno, mi se oslovljamo prijateljice i bez obzira, ja neću reći na godine starosti, nego na godine iskustva životnog, mi se sve oslovljavamo sa ti. I to je jedna vrlo lijepa atmosfera u kojoj radimo, sastajemo se svaki mjesec jedan puta, to je prvi puta, prva srijeda u mjesecu u hotelu Osijek koji je naše domicilno mjesto. Lijepo je to što izmjenjujemo iskustva, što se podržavamo. Mi ne radimo samo za dobrobit drugih, mi radimo i za dobrobit nas osobno. Recimo ove godine smo imali gostovanje jedne mlade književnice s kojom smo održali književno večer, otvoreno za javnost. Imali smo gostovanje liječnice kardiologinje koja je uoči Valentinova govorila o zdravlju ženskog srca. Dakle, to je, ja mislim, jedno lijepo mjesto na kojem se može provesti sat u ugodnom druženju sa ženama koje su iznimnih kvaliteta iza kojih stoje ostvarene karijere i koje su, uz to što su majke, ja bih rekla profesionalci u svojim karijerama, supruge, prije svega žene dobrog srca i ja vjerujem da sve mi dijelimo onu vrijednost, dobro je činiti dobro drugima jer nas to čini boljim ljudima. Ja bih samo još za kraj htjela zahvaliti svim našim sponzorima, ako mi dozvoljavate. Naša nastojanja je prepoznala tvrtka iz Zagreba, Jadranski naftovod, potom ozvučenje nam radi firma Tobler, dizajnerica IND nam je izradila besplatno karte, i dakle ulaznice i plakate. Dobivamo donacije od drugih tvrtki, tako da vjerujem da ljudi kad osmislite nešto dobro, osjete da je to dobro i da u tome sudjeluju. Ja bih na ovom mjestu jako ljubazno pozvala i Vinkovčanke i njihove supruge da dođu u Osijek sutra da kupe ulaznicu. Ulaznice se još mogu danas kupiti u kinu Urania po 100 kuna ili na samo mjesto događanja, to je Vikarijat, gdje pola sata prije koncerta još ulaznice, koliko nam bude ostalo, ćemo moći plasirati. Zvijezdana, evo ga, hvala vam što ste izdvojili još jednom vrijeme. Nećemo vas više zadržavati, sigurno imate puno posla oko priprema ovog divnog koncerta, a mi se vidimo onda za vikend. Hvala vam lijepa na pozivu. Hvala vam lijepa na pozivu i lijepi pozdrav svima u Slavoniji i Baranji koji gledaju vašu televiziju. Hvala Zvijezdana. Vidimo se onda za vikend na ovom divnom koncertu. Nastavite sa ovako divnim radom. Hvala, pozdrav. Pozdrav.
A mi ćemo se nakon ove divne priče koja nas očekuje u Osijeku za vikend preseliti u Gradsku knjižnicu i čitaonicu Vinkovci, gdje je održano predstavljanje dječje slikovnice naziva Legenda o Orionu, autora Silvija Matušinskija. Štivo donosi priču o važnom vinkovačkom arheološkom nalazu, to jest posudi Orion, pronađenoj 1978. godine na mjestu današnjeg hotela Slavonija. Što je autor, inače zaljubljenik u arheologiju, želio djeci prikazati i približiti, saznajte u prilogu naše Jasenke Kordić. Ideja je nastala davno, davno, još kad sam bio u osnovnoj školi, zaljubio sam se u povijest, jer kako su moji radili na kući, iskopali su za plinovod rupu i onda je krenulo sa istraživanjem te zemlje, razno raznih predmeta koje smo pronašli, pa sam to nosio u muzej, saznao nekakve priče i tad sam saznao za vazu Orion. Koja je postala jedan od središnjih motiva njegovog višegodišnjeg istraživanja. Krenuo istraživati, gnjavio tu drage tete po knjižnici za svu moguću literaturu koju sam mogao dobiti. Onda sam kontaktirao Zagreb i tako je to krenuo. Pisao razno razne znanstvene radove i odlučio ih pretvoriti evo za one naše najmlađe da se upoznaju sa kulturno-povijesnom baštinom kroz jedan zanimljiviji način nego da uzmu stručnu knjigu koju niko ne voli od 500-600 stranica, nego da uzmu slikovnicu. Koju je nazvao Legenda o Orionu, a o kojoj su više imali prilike čuti i učenici i vrtićarci koji su nazočili njezinu predstavljanju u Vinkovačkoj gradskoj knjižnici. Vi ste lijepo odgovorili da je Orion pronađen na jednom mjestu u Vinkovcima. Posuda Orion je, podsjetimo, pronađena 1978. godine tijekom iskapanja na mjestu današnjeg hotela Slavonija. Njezin nastanak datiran je oko 2600. godine prije Krista, a urezani ukrasi na posudi prikazuju najpotpuniji evropski kalendar. A uz one koji su dali potporu i omogućili da slikovnica Orion ugleda svjetlo dana, to su Lotus Media kao izdavač i grad Vinkovci, upravo su oni najmlađi odigrali važnu ulogu u kreiranju njezinog vizualnog identiteta. Tekst je samo mala, mala stavka onoga što slikovnicu krasi, a to su predivni crteži te djece. Djece su stvarno napravili genijalne crteže, mi smo danima vrtili, odlučivali, razmišljali, dogovarali se koje ćemo crteže ubaciti. Da smo mogli, ubacili bi ih sve, ali budući da smo ograničeni brojem stranica, stavili smo samo one najbolje od najboljih. Stoga su zajednički realizirali djelo koje će djecu na zanimljiv način poučiti o Orionu, važnom djeliću mozaika bogate vinkovačke povijesti i koje je među svima onima koji su joj već pročitali izazvalo jako pozitivne reakcije. Dosta su upoznati sa temama prinčeva, princeza, tako da im priča nije strana. Samo je malo nešto neobično jer je povezana sa nečim što se događa na našim prostorima. To im je nešto novo. Pa onda ih jako intrigira, a sad što je ta vaza, zašto je ta vaza nastala, kako sada zvijezde imaju nekakav pojam. I tu krenu razgovori, raznorazna pitanja. A autor jedine slikovnice Orionu na njoj se ne planira zaustaviti. U planu je još nekoliko slikovnica vezanih uz Vinkovce, ali i Vukovar, a nije isključeno niti izdavanje romana, najavio je mladi autor koji inače iza sebe već ima 60-ak izdanih djela. Nastavljamo s pričama o djeci, ali ovoga puta onima nešto većima. Riječ je o srednjoškolcima koji su u prostorima Vinkovačke gimnazije raspravljali o problemima koje su prepoznali u zajednici. Koji su to problemi? Saznajte u prilogu. Gotovo dva sata trajala je deliberacija, odnosno oblik javne rasprave u kojoj su srednjoškolci predstavili probleme koje su prepoznali u zajednici. Pitanje javnog prijevoza, povezanosti sela sa gradom, drugih problematika s kojima se drugi učenici susreću, to je samo jedan od brojnih problema. I što očekuješ od današnjeg dana? Pa da ćemo naići na neko zajedničko rješenje, da će biti nekog vjerojatno i kompromisa i dogovora i na razumijevanje da ćemo naići prvenstveno. Ideja cijelog procesa bila je da učenici osmisle i kreiraju prijedlog promjena u svojoj zajednici kojeg su predstavili donositeljima odluka putem učeničkih deliberacija, kao i prijedlog promjena koja su kasnije svi prisutni i komentirali.
Što se tiče interesa, naše iskustvo je da mladi jesu zainteresirani, ali se možda malo skanjuju po prvi put pristupiti. Inače, kad uključimo neke prve aktivnosti neformalnog obrazovanja, skloni su ostati i dalje. Učenici triju srednjih škola s područja grada Vinkovaca, točnije gimnazija Matija Antuna Reljkovića, Drvodjelsko-tehnička škola, kao i zdravstvena i veterinarska škola doktora Andrije Štampara, iz koje je na javnu raspravu došla i Marina, uključeni su u projekt od rujna prošle godine. Da, jučer smo se dogovorili, znači, za nekakve teme. Glavno je sada poboljšanje, znači, života mladih u gradu Vinkovcima. Što vam nedostaje? Pa više nekakvih aktivnosti koje se provuku kroz cijelu godinu, da nisu na primjer vinkovački jeseni, nego ne znam, tipa neki zabavni park koji bi imali kroz cijelu godinu. Svjesni su srednjoškolci da današnja deliberacija neće preko noći riješiti njihove probleme, zahtjeve i ideje, ali složni su da od nečega treba krenuti. Kako bolje, već od sudjelovanja u projektnim aktivnostima u kojima će steći praktična iskustva i trajna znanja koje će im pružiti temelj za aktivno sudjelovanje u društvu u budućnosti. Sljedeća priča također uključuje mališane koji ističu svoju ljubav prema tradiciji i to kroz ples i pjesmu. Pogledajte priču o malenim folklorašima iz Šumara Lisinskog i Gatalinke na večeri folklora održanoj u gradskom kazalištu Joza Ivakić. Ovako to izgleda kada zaplešu maleni vinkovački folkloraši. Izvrsnim nastupom uvjerili su publiku u svoju ljubav prema folkloru. Vodilja svih bila je predstaviti se što bolje. I jesu. Ovo smo večer ostavili za našu djecu kako bi ona, evo, znači, zapravo, mislim, pokazala šta oni to rade, šta oni to vole i njeguju. I evo, da samo to ne bude tipa za vinkovačke jeseni ili, znači, dan, mislim, grada. Ovo je večer, mislim, za njih i, znači, večer plesa, pjesme i uživanja, naravno. Trud koji su uložili vidio se i osjetio sa svakim korakom. Bez čuvenog čire nije mogla proći ni ova večer. Nastupili su mališani iz kulturno-umjetničkog društva Šumari, folklornog ansambla Lisinski i kulturnog centra Gatalinka. Ovo smo već nekako zamislili da to zapravo budu naši, znači, gradski kudovi. Ja se nadam i, mislim, zapravo smatram da neće, mislim, faliti pjesme i plesa. Naravno da nije falilo. Pokazali su mališani ili, kako za sebe vole reći, čuvari tradicije i da su odlični svirači tradicijskih glazbala. Dlanove nitko nije štedio, jer pljesak koji se čuo za vrijeme cijelog koncerta bio je nagrada ovoj djeci za sve što su izveli, a prikazali su svu ljepotu folklornog izričaja. A kad već pričamo o ljubiteljima folklora, u organizaciji folklornog ansambla Lisinski iz Vinkovaca održan je 21. memorijal Robert Bajtal. Vinkovčanima su se uz domaćine predstavili ženska pjevačka skupina Sokolice iz Sibinja i kulturno-umjetničko društvo Šokadija iz Ivanovca. A inače, memorijal se održava u znak sjećanja na tragično preminulog člana i voditelja Lisinskog Roberta Bajtala.
Zrinjski, još jednom zaplješćimo im svi. Thank you.
uživali smo u kadrovima ovog 21. memorijala i to bi sve bilo od nas za danas. Družimo se opet i sutra u 16:05. Svakako ostanite uz program Plave Vinkovačke i doviđenja.